Što ako vam kažem da postoji aktivnost koja može smanjiti stres, poboljšati rad mozga, pomoći u mršavljenju i produžiti život? I sve to bez teretane, bez opreme i potpuno besplatno. Ta aktivnost je nešto što radimo svaki dan, hodanje. Ali znate, većina ljudi nema pojma što se zapravo događa u tijelu kada počnete hodati svaki dan, a neke od tih promjena su zaista nevjerojatne. Nakon 10 minuta hodanja, mozak se mijenja. Nakon samo 10 minuta hodanja, u tijelu se počinju oslobađati endorfini, takozvani hormoni sreće. To znači da se razina stresa smanjuje, a raspoloženje se poboljšava. Zbog toga mnogi psiholozi danas preporučuju šetnju kao jedan od najjednostavnijih načina za smanjenje anksioznosti. Primijetili ste možda da nakon šetnje jasnije razmišljate, osjećate se smirenije, lakše donosite odluke. To naravno nije slučajno. Vaš mozak dobiva više kisika i bolju cirkulaciju. Nakon 30 minuta, srce postaje jače, vaše srce je mišić, a hodanje je jedna od najboljih i najsigurnijih vježbi za njegovo jačanje. Redovito hodanje može smanjiti krvni tlak, poboljšati cirkulaciju i smanjiti rizik od srčanih bolesti. I ono što je posebno zanimljivo, čak i brza šetnja može imati slične koristi kao lagano trčanje. Zato liječnici širom svijeta često preporučuju upravo hodanje kao prvi korak prema boljem zdravlju. Hodanje može pomoći kod mršavljenja. Jedna od najvećih prednosti hodanja je što sagorijeva kalorije bez velikog opterećenja za tijelo. Na primjer, brza šetnja od 30 minuta može sagorijeti između 120 i 200 kalorija, ovisno o brzini i težini osobe. Ako to radite svaki dan, to može značiti 1000 kalorija manje svaki mjesec. Ali, postoji jedna zanimljiva stvar koju mnogi ne znaju. Hodanje također može smanjiti želju za slatkim. Neka istraživanja su pokazala da kratka šetnja može smanjiti želju za čokoladom i drugim slatkišima. Hodanje poboljšava rad mozga. Zanimljivo je da su mnogi veliki mislioci voljeli hodati dok razmišljaju. Postoji razlog za to. Hodanje povećava protok krvi u mozgu i potiče stvaranje novih neuronskih veza. To može poboljšati pamćenje, koncentraciju i kreativnost. Zato mnogi ljudi kažu da im najbolje ideje dolaze upravo tijekom šetnje. Hodanje jača imunitet. Još jedna velika prednost hodanja je utjecaj na imunološki sustav. Redovita umjerena fizička aktivnost može pomoći tijelu da se bolje bori protiv infekcija. Ljudi koji redovito hodaju često rjeđe obolijevaju od prehlade, brže se oporavljaju i imaju snažniji imunitet. Naravno, ključ je u umjerenosti. Nije potrebno hodati satima, čak i 20 do 30 minuta dnevno može napraviti razliku. Hodanje nakon obroka ima poseban efekt. Postoji jedna navika koju prakticiraju mnoge kulture širom svijeta, kratka šetnja nakon obroka. Razlog je jednostavan. Hodanje nakon jela može pomoći probavi, regulaciji šećera u krvi i smanjenju osjećaja težine u želucu. Zbog toga, mnogi stručnjaci preporučuju 10 do 15 minuta lagane šetnje nakon večere. Hodanje može produžiti život. Jedna od najzanimljivijih stvari kod hodanja je njegov utjecaj na dugovječnost. Istraživanja su pokazala da ljudi koji redovito hodaju imaju manji rizik od mnogih kroničnih bolesti. To uključuje bolesti srca, dijabetes tipa 2 i visoki krvni tlak. Drugim riječima, jednostavna svakodnevna šetnja može biti jedna od najboljih investicija u vaše dugoročno zdravlje. Hodanje je možda najpodcijenjenija zdrava navika na svijetu. Ne treba vam teretana, ne treba vam posebna oprema, ne treba vam ni puno vremena. Sve što vam treba je malo kretanja svaki dan. Zato imam jedno pitanje za vas. Koliko koraka napravite dnevno? Napišite u komentarima i ako vam je video bio koristan, podijelite ga s nekim kome bi dobro došla mala šetnja danas. Hvala na pažnji, molim vas da se pretplatite na kanal.